Što je nasljedna gluhoća? Nasljedna gluhoća je stanje koje se prenosi na djecu od jednog ili oba roditelja kroz genetski sastav. Krajnji rezultat je gubitak sluha, koji može ili ne mora biti prisutan od rođenja. Kod neke djece to jednostavno znači da su kasnije skloni oštećenju sluha. Drugi mogu pokazivati znakove ne samo gubitka sluha, već i drugih srodnih stanja kao što su sljepoća ili oštećenje govora. Genetska informacija može se prenijeti na dominantne ili recesivne gene. U slučajevima kada se prenosi na dominantni gen, potrebno je samo da jedan roditelj ima gen kako bi mogao utjecati na dijete. Za recesivne gene, Dijete mora dobiti gen od oba roditelja kako bi se manifestirao. Jedan od najčešćih vrsta recesivnog nasljednog gluhoća je Usherov sindrom, u kojem pojedinac pokazuje ne samo gubitak sluha nego i različite razine sljepoće. Simptomi nasljedne gluhoće mogu se manifestirati na više načina. Oni koji pate od sindromskog gubitka sluha mogu pokazati oštećenja objekata povezanih sa sluhom, kao što su poteškoće s govorom ili ravnotežu. Kod nesindromno gubitka sluha jedino što je zahvaćeno je slušanje. Početak varira ovisno o pojedincu i može se uočiti prije ili nakon razvijanja sposobnosti govora. Također ne postoji ozbiljno zgubitka sluha, jer neki pojedinci mogu patiti samo od blago gubitka sluha, dok drugi mogu imati dubog ili ozbiljan gubitak. Nasljedna gluhoća može utjecati na različita područja tijela. Gubitak sluha nastaje kada postoji nasljedna abnormalnost u formacijama i strukturi srednjeg ili vanjskog uha, a senzor na uralni gubitak sluha nastaje zbog abnormalnosti unutarnjeg uha. Postoje i druge strukture koje su povezane sa sposobnošću osobe da čuje, uključujući kranijalni živac, moždanu koru i moždanu stablu. Ime za naslijeđene smetnje ovih drugih struktura je središnja slušna disfunkcija. Postoji više od 400 različitih nasljednih stanja koja uključuju gubitak sluha kao komponentu njihovog stanja. Vardenburg sindrom karakteriziraju različite razine gubitka sluha praćane abnormalnim pigmentima u koži, očima i kosi. Osteoartritis je povezan sa gubitkom sluha u sticklerovom sindromu, a sindrom javlja se kod osoba koje pokazuju gubitak sluha uz abnormalnosti vanjskog uha. Genetsko testiranje može ustanoviti da li pojedinci nose gen za nasljednu gluhoću. Kada dijete pokazuje gubitak sluha, to nije uvijek zbog nasljednog stanja. To može biti uzrokovano okolišnim čimbenicima, prenatalnim infekcijama ili čak bakterijskim infekcijama. Uzroke gubitka sluha mogu odrediti roditelji koji namjeravaju imati više djece.